Nažalost, odličnu utakmicu zasjenila je divljačka tučnjava. Maršal je u naguravanju udario Štembergera i raskrvario mu glavu. Riječanin je pokušao uzvratiti karate potezom. U sveopći metež uključili su se i ostali igrači, publika je bila na nogama. Incident kakav se na sportskim terenima ne pamti. To je nešto što ja mogu da opišem samo kao varvarsko. Krajnje nešportsko. Ja još 30 godina sam u košarci, nisam još vidio tako da takav način jedan igrač se ponaša do igrača, to je za svaku osudu. Ja apeliram da ga se najstrožije kazni, jer mislim da moj igrač uopće nije bio kriv da je napadnut. Utakmica je nakratko prekinuta, suci su isključili čak 12-oricu igrača. Epilog do sad neviđene tučnjave na košarkaškom parketu tek se očekuje. Zbog agresivnog ponašanja Maršalu prijeti kaznena prijava. Iz košarkaškog kluba Cibona ne žele komentirati tučnjavu dok ne dobiju snimku.